Nakon skoro 10 godina sve parnice od značaja u stečaju fabrike glinice Birač a.d. Zvornik su okončane, pa i one u kojima se rešavalo sporno pitanje razlučnih potraživanja i prava litvanske UKIO banke. Poručeno je iz Okružnog privrednog suda u Bijeljini. Na godišnjoj konferenciji za novinare iz ove pravosudne institucije saopštili su da se iz stečaja Bobar banke i dalje vode izvršni postupci radi prinudnog namirenja novčanih potraživanja banke. Okružni privredni sud u Bijeljini, Viši privredni sud i Vrhovni sud su odbili tužbeni zahtjev UKIO banke, težak 155 miliona maraka. Ustavni sud BiH je po svojoj apelaciji ukinuo te presude i ukazao na potrebu da se prilikom odlučivanja uzme u obzir pravosnažna presuda suda u Litvaniji, kaže predsjednik Okružnog privrednog suda u Bijeljini Božana Gužvić i objašnjava da su u tom postupku tužioci bili Fabrika glinice Birač i ćerka firma Birač Europa. Tuženi su bili, navodi ona, UKIO banka, više litvanskih preduzeća, Alumina i Pavgord. Litvanski sud je odbio zahtjev Fabrike glinice Birač i Birač Europa da se utvrdi ništavnost ugovora o dodjeli kredita i zalaganju imovine. Ta odluka litvanskog suda je priznata kod domaćeg suda, a samim tim ima istu pravnu snagu kao i svaka domaća. Šta to praktično znači? Stvar je presuđena. Litvanski sud je rekao da su svi ugovori o kreditu koje je UKIO banka dodjeljivala litvanskim preduzećima, a za koje kredite je zalagana imovina domaćih privrednih društava valjana. To je dovelo do toga da ovaj sud, uvažavajući razloge odluke Ustavnog suda, tužbu UKIO banke odbaci jer nema pravnog interesa da se vodi spor kod domaćeg suda kad je stvar pravosnažno presuđena stranom priznatom sudskom odlukom. Tog časa, šta to znači dalje? To znači da je ugovor o kupovini potraživanja Pavgorda je valjan ugovor. Jer je i Pavgord bio učesnik toga postupka pred stranim sudom i dejstvo te odluke, strane odluke priznate od strane domaćeg suda, se proteže i na Pavgord. Znači, to je jedna situacija, odatle Pavgord u stečaju. Kada već javnost razvija neke konstrukcije, a istina su sudske odluke. Istovremeno, napominje Gužvićeva, republičke institucije su odlučile da prodaju svoja potraživanja Pavgordu, a sve tužbe o utvrđivanju ništavnosti koje su bile podnijete sudu na čijem je čelu povučene su. Kada je u pitanju stečaj nad Bobar bankom, predsjednica suda kaže da je iz tog postupka proisteklo preko 300 parnica. To su bili postupci, parnice po tužbama Bobar banke protiv bivših radnika, zaposlenika i Bobar banke i grupa privrednih subjekata, privrednih društava u sastavu Bobar grupacije, i da smo mi te sporove, čak jedno vrijeme nas je postupalo 3 sudija, sve riješili. Onda kada je zauzet stav po pitanju valjanosti tih ugovora o kreditu. Na kraju 2023. godine ostalo je neriješeno 19 predmeta stečajeva. Tokom prošle godine okončano je ukupno 706 predmeta. Procenat realizacije po planu je 97%, a kolektivna norma suda iznosila je preko 128%, što ovaj sud rangira među najuspješnije u BiH.